Braća Grim, Snjeguljica i 7 patuljaka. Bijaše to jednom kad je zima upolovila. Snježne pahuljice osipale s neba meke kao najmekše perje. A uz prozor, uokviren crnom ebanovinom, sjedila kraljica sa svojim švenjem. I dok je tako šila, otvorila je načas prozor da pogleda kako vani snježi, pa se one pažnje iglom u prst ubola. 3 kapi krvi kapnuše na snijeg na prozorskom podboju, a kraljica, kad ih vidje gdje se onako lijepo rumene na snježnoj bijelini, reče u sebi: da mi je imati kćerkicu bijelu kao snijeg, obraza rumenih kao ruža, a kose crne kao što je ovaj prozorski okvir od ebanovine. Baš bih sretna bila. Ubrzo zatim rodio je se kćerkica, a kako bijaše bijela kao snijeg, obraza rumenih kao ruža i kose crne poput ebanovine, nazvaše je Snjeguljicom. Ali gle, nesreća. Kako se djevojčica rodi, umre majka kraljica. Kralj one zemlje nakon godinu dana oženi se drugom ženom i ta onda postade kraljicom. Bila je to žena veoma lijepa, ali ohola i nije mogla ni zamisliti, a kamoli podnijeti da je itko ljepotom natkrili. Imala je čudesno ogledalo, odgovarala ona na svako pitanje koje mu postaviš i kad bi stala pred njega, pitala ga kraljica ogledajući se u njemu: ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? A na to je ogledalo odgovaralo: između mnogih ljepotica najveća si krasotica. I bila je kraljica nada se zadovoljna dok je to slušala, da znala je ona da ogledalo istinu govori. Snjeguljica pa krasla i stasala i bila sve ljepša iz dana u dan. Kad je navršila 7 godina, prometnula se od ljepotu što je sjala kao vedar dan na nebu. Bila ona ljepša i od same kraljice, svoje maćehe. I kad je kraljica opet upitala ogledalo: ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? Ona joj odgovori: kraljica si krasotica, ali ljepša je Snjeguljica. Prepala se kraljica kad je to čula, sve je požutjela od muke i pozelenjala od zavisti. Od tog časa bijes u njoj previrao, pa kad bi samo vidjela Snjeguljicu, utroba se u njoj prevrtala, toliko je mrzila djevojčicu. Nadutost, zavis i povrijeđena taština neprestano rasla u njezino srcu i naposljetku ju toliko presvojila, te nije od nje ni danju ni noću imala mira ni počinka. Na kraju, ne mogavši više izdržati, zovnu jednoga između svojih lovaca, te mu reče: vodi tu malu u šumu, da je moje oči više ne vide. Ubij je ondje i donesi mi dokaz njezinu jetru i pluća. Lovac posluša te odvede djevojčicu u šumu. Ali kad je onamo došao i potegao lovački nož da izvrši okrutnu zapovjed i da Snjeguljici probode nedužno srce, djevojčica briznu u plač i zajeda, moleći lovca: ah, smiluj mi se, dragi lovče, i poštedi mi život. Obećavam da ću ostati u šumi, u divljini i nikad se neću vratiti na dvore. Bila je tako lijepa u svome jadu, te se lovcu sažalila onako uplakana. Neka ti bude, bježi onda, jadno dijete, smilova se lovac.
a u sebi nadoveza. To je ona ko će te ubrzo razderati šumske zvijeri. Ipak se osjećao kao da mu je velik teret pao sa srca što djevojčicu nije morao ubiti. Kako je baš dotrčala mlada divlja svinja, a on imao krajici donijeti dokaz, zaklado lutalog veprića, izvadi mu jetru i pluća i to onda odnese na dvore i dade kraljici. Ona naredi kuharu da iskuha u soli i zla žena potom sve pojede, uvjerena da se tako riješila Snjeguljice. Kad je djevojčica ostala u golemoj šumi, sama i napuštena, stjesnio je se oko srca. Zapala je u strah, plašio je svaki šušanj i sama je gledala u lišće na drveću, ne znajući što bi. Udar jadno u trg, trčala je po oštrom kamenju i po trnju, a šumske zvijeri gledale je kako bježi i skakale oko nje, ali je ništa ne učiniše. Bježala je tako sve dok su je noge nosile, a već se i večer bližila. Onda ugleda kućicu, malu majušnu, te uđe da ondje počine. Kućice je bilo sve maleno, ali tako čisto, milina gledati. Na sredini stajao stol pokriven bijelim stolnjakom. Na stolu 7 tanjurića i 7 vrčića. Uz svaki tanjurić posložena mala žlica, viljuška i nož. Uza zid poredano 7 posteljica, sve jedna do druge, a na njima plahte bijele bjelcate. Kako biješe gladna i žedna, Snjeguljica uze iz svakog tanjurića i pojede malo variva i kruha, te iz svakog vrčića gutnu malen gutlje vina. Nije htjela se uzeti iz jednog i tako ga isprazniti. Potom umorna, htjela leći na koju od onih posteljica, ali ne nađe prikladne zase. Ova preuska, ona prekratka. A 7. bijaše joj kako valja, te u nju leže, izmoli molitvu i brzo u san utonu. Kad se sasvim umračalo, dođeše gospodari one kućice, a to bijahu patuljci, njih 7, što su u planini rude tražili i kopali. Pališe oni svojih 7 malih svjetiljaka, pa kako rasvijetliše unutrašnje svoje kućice, odmah opaziše da je netko u njoj bio i naokolo švrljao, jer nisu našli onaj red kakav su na odlasku ostavili. Tko je sjedio na mome stolčiću, reče prvi. Tko je jeo iz mog tanjurića, upita drugi. Ko je lomio od moga kruha, javi se treći. Tko je uzimao moga variva, oglasi se četvrti. Tko je nabadao mojom viljuškom, čuduće peti. Tko je rezao mojim nožem, ljutnu se šesti. Tko je pio iz mog vrča, na kraju će 7. Obazir se na to prvi oko sebe, pa kad vidje da mu je postelja ulegnuta i plahta na njoj zgužvana, uzviknu. Tko se valja po mojoj postelji? I ostali na to pogledaše na onu stranu, priđeše posteljama, te će onda svi u jedan glas. I u mojoj je postelji netko ležao. Uzvikali se patuljci, a 7. kad u svojoj postelji vidje Snjeguljicu kako spava, zovnu ostale. Pritrčaše oni, te se snebiše od čuda. Prinesoše svoje svjetiljčice i zajedno osvijetliše Snjeguljicu. Bože mili, što li je lijepo ovo dijete, uskliknuše složno. Toliko se zadiviše i toliko ganuše da je nisu htjeli probuditi, nego je ostaviše da spava. 7. je patuljak spavao kod svojih prijatelja, na izmjenice, kod svakog pomalo i tako je minio noć. Kad je objutrilo, Snjeguljica se probudi. Kad je vidjela 7 patuljaka, protrnula je od straha. Ali joj oni ljubazno zaželješe dobro jutro, te upitaše kako se zove. Zovem se Snjeguljica, odgovori ona. A kako si došla u našu kuću? Pitali je patuljci dalje. Na to im ona pripovjedi kako je maćeha htjela ubiti,
kako je predala lovcu da je u šumi smakne, a on je život poštedio. I kako je onda cijeli dan bježala dok na posljedku nije naišla na kućicu. Ado. Bi li htjela ostati kod nas, da nam kuću držiš, da nam kuhaš, postelje rediš, da nam pereš, šiješ i pleteš, da u svemu održavaš red i čistoću? Predložiše joj patuljci. Ništa ti kod nas ne bi nedostajalo. Bih, vrlo rado, prihvati Snjeguljica. Dobro je, lijepo će ti kod nas biti, potvrdiše patuljci. I ostade Snjeguljica kod njih. Lijepo im je kuću držala, sve radila i redila. Izjutra patuljci odlazili u brda da traže i kopaju rude i zlato, a vraćali se uvečer i nalazili večeru priređenu. Danju je djevojčica ostajala sama, pa su je patuljci opominjali neka bude smotrena i neka se dobro u pamet uzme. Čuvaj se maćehe, brzo će ona doznati da si ovdje, među nama. Ne puštaj nikoga unutra. Kraljica pak, uvjerena da je pojela Snjeguljičinu jetru i pluća, mišljaše da je opet prva po ljepoti i da je nema ravne u svojoj kraljevini. Htjede da joj to ogledalo kaže i potvrdi, pa stoga stade pred njega te ga upita. Ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji, između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? Ogledalo joj na to odgovori. Kraljica si krasotica, ali je ljepša Snjeguljica, preko 7 brežuljaka, pokraj 7 patuljaka. Prestravi se kraljica, jer je znala da ogledalo istinu kazuje. Odmah je razabrala da je lovac obmanuo i da je Snjeguljica na životu. Uze ona premišljati i smišljati kako bi Snjeguljica otpremila sa svijeta. Jer dok ne bude uvjerena da je najljepša u kraljevini, neće od zavisti imati mira ni počinka. Naposljetku smisli varku. Premaza lice te se preodjenu u staru trgovkinju. Nitko je tako ne bi prepoznao. Tako prerušena krenu preko 7 brežuljaka da nađe kuću 7 patuljaka. Kad dođe do kuće, pokuca na vrata i viknu. Evo lijepe robe na prodaju. Pogledajte, pogledajte. Snjeguljica pomoli glavu na prozor i pozdravi uljudno. Dobar dan, draga ženo. A što to prodajete? Evo, svašta lijepo, dobre robe, odgovori lažna trgovkinja. Imam pojase i vrpca u svim bojama. I na to odmah izvuče pleten pojas od šarene svile. Tu čestitu ženu mogu pustiti u kuću, pomisli Snjeguljica, pa otvori vrata i kupi lijepi svileni pojas. Baš ti pristaje, dijete moje, lukavo će stara. Čekaj, ja ću ti pojas namisliti. Snjeguljica, ništa ne posumnjavši, stade pred nju i pusti da je ona opaše novim pojasom. Ali je stara brže bolje uze pritezati i toliko je stegla da je Snjeguljica ostala bez daha i pala na tlo kao mrtva. Bila si dosad najljepša, ali više nećeš, promrsi stara i odbrza odande. Uveče se 7 patuljaka vrati kući. Kakva li nemala iznenađenja kad ugledaše svoju dragu Snjeguljicu gdje na tlu leži kao mrtva. Ne miče se jadna, nema na njoj znaka života. Podigoše je i vidješe da je prejako stegnuta. Odmah prerezaše pojas, a ona poče visati i život se polako o nju vrati. Kad su od nje čuli što se dogodilo, lijepo je upozoriše. Ona ti nije bio nitko drugi nego tvoja opaka maćeha. Dobro pazi,
Dok nas nema, nikoga ne puštaju unutra. Kad je zla kraljica došla na dvore, požuri se pred ogledalo te ga upita. Ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji, između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? A na to je ogledalo odgovori. Kraljica se krasotica, ali je ljepša Snjeguljica, preko 7 brežuljaka, pokraj 7 patuljaka. Čuvši to, opaka kraljica uskipje od bijesa, jer je razabrala da je Snjeguljica oživjela. Već ću ja što go smisliti da je dokrećem jednom zauvijek, reče u sebi. I kako bijaše iskusna u vještićim umijećima, napravi češelj s otrovom. Premaza se zatim i preodjenu, preobrazi se u drugu staricu i tako krenu preko 7 brežuljaka, kući 7 patuljaka. Kad stiže, pokuca na vrata i viknu. Lijepe robe, dobre robe na prodaju. Snjeguljica pomoli glavu kroz prozor i reče. Idite dalje, ne smijem nikoga pustiti unutra. Ako ne smiješ nikoga pustiti, možeš barem robu pogledati, uporno će stara. Te izvadi i pokaza otrovni češelj. Svidio se češelj djevojci, te ona zaluđena naposlije otvori vrata. Kako su se pogodile u kupnji, lukavo će stara. Hajde da te lijepo počešljam. Snjeguljica nije ništa posumnjala, dopusti staroj da je počešlja. Ali tek što je češelj prošao kroz kosu, ispusti svoj otrov, a djevojka obeznanjena pade na tlo. Eto ti gade, promrmlja opaka žena, ode ti ljepota, gotovo je s tobom. I u tim riječima pobrza odande. No eto, sreće u nesreći, kad se već primicala večer, patuljci se uskoro vratiše kući. Kad ugledaše Snjeguljicu kako na tlu leži kao mrtva, odmah pomisliše na maćehu. Ta njezini su prsti tu posrijedi. Potražiše i nađeše otrovni češelj, a kako ga izadiše iz kose, onog se trena Snjeguljica osvisti. Te im onda pripovedi što je i kako je bilo. Patuljci je opet opomenuše da bude smotrena. Pamet u glavu i ne otvaraj nikome i ni od koga ništa ne uzimaj. Kad se kraljica vratila na dvore, odmah se požuri da pita ogledalo. Ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svoj zemlji između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? A ogledalo je odgovori. Kraljica si krasotica, ali je ljepša Snjeguljica, preko 7 brežuljaka, pokraj 7 patuljaka. Čuvši što ogledalo kazuje, kraljica se ražesti, sva se tresla od golemog bijesa. Snjeguljica mora umrijeti, sve ako mi je života stajalo, zaprijeti opaka žena. I to rekavši, ode u tajnu sobicu u kojoj nitko nije ulazio niti je mogao ući, te ondje načini jabuku da bijaše kao prava, ali veoma otrovna. Izvana jabuka bila lijepa, žuta i crvena. Svakom bi za njom zazubice rasle, ali tko bi u nju samo zagrizao, odmah bi mrtav pao na tlo. Kako je privela kraju svoju zlu rabotu i dovršila sve oko jabuke, zla kraljica premaza lice, odinula se kao stara seljakinja, te uze put pod noge. Preko 7 brežuljaka, kući 7 patuljaka. Kad je stigla i na vrata pokucala, Snjeguljica pomoli glavu na prozor, te joj reče. Ne smijem nikoga u kuću pustiti, zabranili mi patuljci. Baš šteta, dočeka lažna seljakinja, a htjela bih se riješiti ovih jabuka. Evo ti jedne, poklanjam ti je. Hvala, neću, odkloni Snjeguljica, ne smijem ništa uzeti. Možda se bojiš da je otrovna, lukavo će stara. Evo, prepolovit ću je, pola tebi,
pola meni. I prepolovi jabuku te crvenu polovicu pruži Snjeguljici, a zelenu sama zagrize. Jabuku je naime tako vješto načinila da je samo crvena polovica bila otrovna. Snjeguljici oči išle za lijepom jabukom, pa kad je vidjela kako stara slasno zagrize i žvače, ne mogaše odoljeti. Pruži ona ruku te uze crvenu polovicu. Ali tek što je odgrizla zalogaj, sruši se, pade mrtva na tlo. Opaka kraljica ošino je strašnim pogledom i zlobno se naceri. Eto ti, dobila si svoje, ljepotice bijela kao snijeg, rumena kao ruža i crnokosa kao ebanovina. Ovaj put neće ti patuljci pomoći, ne mogu te u život dozvati. Tek što se vratila na dvore, odmah potrči ogledalo i upita ga. Ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji, između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? A sad je ogledalo napokon odgovori. Između mnogih ljepotica najveća si krasotica. Opako je i zavisti puno srce, naposlije se usmirilo. Koliko se već zavidno srce može smiriti? Kad su patuljci te večer došli kući, nađoše Snjeguljicu opruženu na tlu. Leže ukočena, ne diše i ne daje nikakva znaka života. Odigoše je i pregledaše, ne bi li naše što god otrovno. Raskopčaše i opleća, počešeše kosu, umiše je vodom i vinom, ali sve uzalud, mrtva pa mrtva. Položiše je potom na odar, posjedeše sva sedmorica oko nje te uzeše oplakivati. 3 su je dana tako oplakivali. Dođe onda vrijeme da je pokopaju, ali ona biješe tako svježa, tako lijepih i rumenih obraza, kada je još živa. Te oni rekoše, ne možemo takvu ljubkost i ljepotu crnu zemlju zakopati. Zaključiše tako, pa načiniše proziran lijes od stakla da Snjeguljicu mogu vidjeti sa svih strana. Položiše joj lijes i napisaše na njemu zlatnim slovima: Snjeguljica, kraljevska kći. Odnesaše onda lijes na brijeg, na visoku hrid i jedan je između njih uvijek stajao kraj lijesa da ga čuva. I šumske ptice dolijetale i oplakivale Snjeguljicu, najprije sova, pa gavran i napokon golubica. Mnogo je vremena Snjeguljica tako proležala u lijesu i nije venula. Činilo se da je samo usnula. Ostala je sva ljepota, biješe bijela kao snijeg, rumena kao ruža, crnokosa kao ebanovina. Jednoga dana naiđe onuda neki kraljević i htjede prenoćiti kod patuljaka. Vidje na brijegu stakleni lijes i u njemu lijepu Snjeguljicu i pročita natpis ispisan zlatnim slovima. Reče on tada patuljcima: dajte mi taj lijes, možete za njega tražiti što god hoćete. Ne damo ga ni za sve zlato na ovom svijetu, odgovoriše mu patuljci. Onda mi ga poklonite, opeče kraljević, jer mi se čini da ne bih mogao više živjeti, a da ne gledam Snjeguljicu. Volje ću je i poštivati kao najviše i najdraže što imam na svijetu. Vidjeli su kako se kraljeviću Snjeguljica zaista svidjela i patuljci se smilovaše i dadoše mu lijes. Kraljević naloži svojim slugama da uzmu lijes i da ga ponesu na ramenima. Oni tako učiniše, ali se spotaknuše o grm. Lijes se potrese, a Snjeguljici ispade otrovni zalogaj što je bijaše u grlu zapeo. I ona polako otvori oči i odiše pokrov. Gdje sam? Kamo me nosite? Upita, s obzirom na to da je oživjela. Umiri se, kraj mene si, odgovorio je kraljević, obradovan. Vodimo te na očeve mi dvore, da mi bude ženom
jer te volim više od svega na svijetu. Pristajem, reče Snjeguljica, ali da mi dopustiš da ponekad vidim svoje drage patuljke. On joj to rado obeća i Snjeguljica krenu s njime na njegove dvore. Svadba im bijaše sjajna i raskošna. Pozvali su na nju i Snjeguljičinu opahu maćehu. Kad se maćeha odjenula u prekrasno ruho, obrati se svome ogledalu te upita. Ogledalce, kaži meni, ponajljepša u svojoj zemlji, između mnogih ljepotica, koja li je krasotica? A na to je ogledalo odgovori. Kraljica si krasotica, ali je veća ljepotica kraljicom što sada posta. Tebe zove kao gosta. Čuvši što ogledalo kazuje, zla kraljica zapada u takav bijes da naprosto nije znala što bi. Samo je kletve protiskivala. Najprije pomisli da i ne ide na svadbu, ali prevlada u njoj radoznalost. Htjela ona vidjeti mladu kraljicu i zato ode na slavlje. Tek što je stupila na one dvore, prepozna Snjeguljicu te se zaprepasti. Riječ je u grlu zape, ostade ona kao skamenjena. Naposljetku se pribra i htjede pobjeći, ali je dohvatiše. Klještima doneseše užarene željezne papuče, staviše ih pred nju, a ona ih morade nazvati i u njima plesati. I tako je plesala sve dok nije mrtva na zemlju